više nemaju samo jednu ljuljačku u dvorištu, već cijelo igralište po njihovoj mjeri. Nove sprave za igru i nove sportske aktivnosti dobili su mali prijatelji u selu Hrastovica nadomak Petrinje, gdje se nalazi prva inkluzivna farma udruge za osobe sa invaliditetom Sisačko-moslavačke županije. Znači nam puno, zato što evo, kad dođemo ovdje koristimo ove sprave i pomaže nam da se malo više rekreiramo. Evo. Naravno da smo presretni. Ovaj prostor koji je nekad bio ledina danas je jednostavno jedno kvalitetno igralište i za djecu sa urednim razvojem i za djecu s poteškoćama. Od sada mogu uživati i u zabavnom tunelu Crvu, koji posebno veseli ove mališane. Brojni od njih zapravo imaju poteškoće u kretanju. Onda nam je bitno da mogu na neki način biti uključeni u igru, pa nam tu upravo ova ležajka uvelike pomaže da djeca koja su možda koriste invalidska kolica zapravo ne moraju samo sjediti u kolicima, već se mogu igrati i ljuljati zajedno sa svom drugom djecom. S obzirom da upravo ova djeca su na brojnim terapijama, ovakva igrališta, ovakva rekreacija pripomaže im da se potiče njihov tonus mišića i da oni budu što funkcionalniji. A za one nešto starije, sprave za vježbanje na otvorenom. Nedaleko od inkluzivne farme, čijih je korisnika više od 260, smještena je područna škola Hrastovica, pa će i njihovi učenici moći slobodno vrijeme provoditi ovdje. Cilj je spriječiti socijalnu isključenost djece s teškoćama u razvoju. Ništa od toga ne bi bilo moguće bez vaših donacija i poziva na broj humanitarne udruge RTL Pomaže djeci 060 9007. Pa malo je reći da sam presretna, zaista, jer sve što smo zapravo napisali od opreme da nam treba, sve smo dobili zahvaljujući upravo ovim pozivima i humanitarnoj udruzi RTL Pomaže djeci, tako da srce nam je puno. Hvala puno. Pusu šaljemo. Mua! Bravo! Bravo.